Značaj učenja Kur'ana i mjestu posljednje Božje objave u životu vjernika govorio je pomoćnik sarajevskog muftija Abdul Gafar Efendija Velić. On je kazao da su i klasični tumači kur'anskog teksta i značenja podrazumijevali višeslojnost i multidisciplinarnost Božje poruke. Teško je govoriti o Kur'anu, to je more bez obala. I ne treba se upuštati u to more onaj ko ne zna dobro da pliva. Jako je puno tema u Kur'anu i svaka kur'anska je tema poput rijeke podmornice. U jednoj suri uvire, a u drugoj izvire, pa se onda pojavi u trećoj suri. Ukazao je i na jasne stavove Kur'ana sa važnim porukama. Među njima izdvojio je zahvalnost, iskrenost i ljubaznost. Prva poruka kur'anska, jako važna, ma možemo kazati najvažnija poruka u Kur'anu, jeste biti zahvalan. Sa riječima zahvali otpočinje Kur'an. Jako je važno sa kojim riječima se otpočinje Kur'an. Koja je to prva kelima u Kur'anu? Sa kojom to riječi uzvišeni Allah otpočinje svoj govor? To su riječi Elhamdulillah. Jedan od temelja islama je činjenje ibadeta i dobrih dijela, koja u svakom slučaju trebaju biti iskrena i čista od bilo kakvih natruha i devijacija. Za ljubaznost Velić je rekao da se radi o riječi koja se nalazi u sredini kur'anskog teksta. Središnji ajet u Kur'anu ili središnja riječ u Kur'anu, kada izbrojite riječi kur'anske i kada hoćete da vidite koja je to središnja riječ u Kur'anu, to su neki ljudi brojali, i onda su vidjeli da je ta riječ u suri El-Kehf. I da je to riječ, odnosno kelima feljeteletov. Naime, to je kazivanje o mladićima koji su zaspali u pećini 309 godina i kada su se probudili, mislili su da su spavali jedan dan ili dio dana. I onda su počeli da govore između sebe i kažu ti mladići jednom od njih, otiđi do grada i donesi nam nešto hrane da jedemo. I kada budeš išao do grada dole među ljude, oni mu kažu budi ljubazan. Govoreći o centralnim porukama Kur'ana, Velić je citirao ajet u kojem se zabranjuje i prisila u vjeri. Osim toga, Kur'an zabranjuje svaku moguću prisilu. Nema prisile na savjest čovjeka, zaključio je Velić.